Duh dan za misionarski rad. Kao što kaže Sveto pismo, iz nutrine onoga tko povjeruje u mene, poteći će rijeke žive vode. Isus je govorio o duhu kojeg će primiti oni koji u njega povjeruju. Tada još nisu primili duha, jer Isus još nije bio proslavljen. Ivan 7, 38-39. Vjerujemo li u onoga koji je svjetlo svijeta? Je li Isus u nama izvor vode koja teče u vječni život? Jesmo li obdareni Svetim Duhom, tako da se s neprilikama našeg doba možemo suočiti nebeskom mudrošću i suprotstaviti se težnjama svijeta koliko god je to moguće? Sada nije vrijeme da stražari budu pospani i prestanu bdjeti na zidinama Siona. Ubrzo će nastupiti neobične i nagle promjene. Ako crkva ne bude zaspala, ako Kristovi sljedbenici budu budni i na molitvi, imat će svjetlost da razumiju i procijene poteze neprijatelja. Sada je vrijeme da ozbiljno tražimo Gospoda, da svatko od nas spozna što je Božja volja za njega i koja je njegova uloga u tom sukobu, a kada ugledate priliku za rad, poslušajte Gospodnji nalog. Krist govori svome narodu. Možete li raspoznati znakove vremena? Stražareva je dužnost opaziti te znakove te na povik crkve, stražaru što se događa u noći, dati ispravan znak, a ne iznijeti ono što će navesti na krivi put i odvesti u propast. Oni koji su bili i još uvijek su marljivi u proučavanju proročanstava trebaju pripremiti Gospodnji put i poravnati njegove staze. Bog je svakom čovjeku povjerio djelo vezano uz njegovo kraljevstvo. Svatko koji ispovijeda Kristovo ime treba raditi sa zanimanjem spreman stati u obranu načela pravednosti. Djelo evanđelja ne smije se pouzdati samo u rad propovjednika. Svaka duša treba aktivno sudjelovati u promicanju Božjeg djela. U kojem god zanimanju ga zatekao Božji poziv, kršćanin mora obaviti svoj dio posla za Gospoda tako što će predstaviti Krista svijetu. Kojim god se poslom bavili, trebamo biti misionari, a naš glavni cilj treba biti pridobivanje duša za Krista.